Pozdrav drugari, dobrodošli na kanal Kuhaj i peci moju malu kuhinju. Prošli put smo pravili domaći sir. I rekla sam da ćemo sljedeći put praviti isti takav samo sa začinima. Idemo vidjeti kako ćemo pripremiti ovaj put, s tim da ću koristiti pola smjese jer mi je onaj sir bio baš poveliki. I vjerujte, znate onaj, ako se sjećate, ako ste gledali, kad sam vam rekla nemojte bacati onu surutku što smo na početku dobili, nek se ohladi. Ja sam, vidjeli ste i sami, dodala malo soli i stavila taj sir 7 dana u toj vodi je taj sir izdržao. Testirala sam, znači provjereno, fantastičan, kao da je tek napravljen, tako da to dobro zapamtite. Ali danas pravim pola mjere zato što je sa začinima, ne vole svi, a meni treba onako za jedno društvo. Idemo vidjeti šta nam treba od sastojaka. Brzo za mnom. Dakle, osnovne sastojke smo već vidjeli u prošlom videu. Gaza je tu, čista. Ovdje su samo začini, dakle suhi mljeveni kopar, bosiljak suhi i origano. Sve ćete imati u pisanom dijelu recepta, dakle ispod videa. Idemo za poslom. I ovaj put koristim domaće lemešovo mlijeko, dakle sa tržnice, punomasno. Naravno, vi možete koristiti iz tetrapaka kako sam već ranije rekla. Ovdje dakle imamo litar mlijeka, sada ćemo staviti da kuha, a mi ćemo u međuvremenu da pripremimo ovu smjesu. U kiselo vrhnje dodajem so, dodajem suhe začine, sve fino dobro izmiješam i onda ćemo dodati jaja. Sve dobro izmiješamo. Mlijeko je provrlo, sada dodajemo smjesu. Dakle, miješamo. Kada provri, ostavimo na laganoj srednjoj temperaturi da kuha 15 minuta, 12 do 15 minuta i onda cijedimo. Evo samo u međuvremenu da vam pokažem kako se usirilo. Vidite kako se odvojilo, znači sirutka i sir. I evo još ćemo kuhati 5 minuta, toliko je vremena ostalo. Gazu koju smo prethodno znači oprali i ispeglali smo sada nakvasili i fino ocijedili, stavili preko ovog sita, vidite, i naravno dole zdjelu u koju će da se odvaja sirutka. Sada u to tako fino pripremljeno dodajemo našu kuhanu smjesu. Sad fino pokupite gazu, pazite da se ne opržite. Ja neću kao prošli put, znači puno stiskati, ostalo mi udubljenje malo unutra, ja to pritisla, ono što bi rekli momački. Evo ovako ću samo malo i onda ću ostaviti da se samo okapa, kako bi mi sir koliko toliko bio ravan ili bar okrugao, eto. Eto ga. I evo poslije otprilike nekih 2-3 sata sir se ohladio, ocijedio. Sada ćemo fino da ga prebacimo na dasku i da ga fino narežimo da vi vidite kako to izgleda i unutra. Evo vidite kako se super reže. Eto, imate fantastičan sir, znači za sjelo što bi rekli. Nadam se da vam se ideja sviđa, obavezno probajte, znači ukus je top. Možda ne izgleda nešto lijepo, ali eto vi napravite ljepše. Uglavnom jako ukusan. Nadam se da će vam se svidjeti. Lajkajte, prijavite se na moj kanal ukoliko to niste. Pa se gledamo opet. Ćao!